Dragi ljubitelji astrologije, dobar dan. Danas je ponedjeljak i danas ćemo napraviti jednu kratku prognozu za mjesec koji će se nalaziti cijeloga dana u znaku bika i imati pre dobre aspekte, pa da vas uputi malo što možete danas učiniti. Dakle, kad je mjesec u biku, onda vam emotivno stanje može biti izuzetno stabilno. Znate kud idete, što radite i na koji način se možete ponašati u odnosu na svoj život. Mjesec će imati lijep aspekt na Neptuna i Merkura, što znači da ponekad u toku dana možete iskoristiti svoju lukavost kako bi dosegnuli nekakav životni uspjeh ali ima ljep trigon na Saturna i Plutana, to znači da možete završiti određene poslove koje vas već neko vrijeme muče i za koje se još niste potrudili da isfiniširate. Sada to možete učiniti, baš danas iskoristite položaj mjeseca, jer on je dosta važan u načinu na koji mi osjećamo dan i na koji način se osjećamo kao ljudi, jer mjesec upravo upravlja našim osjećajima. I zato danas pokušajte ako baš uh, niste do sada, završiti za ostale poslove, privedite kraju razgovore, privedite kraju nekakvu mučnu situaciju, zato što mjesec kad ima ta dobra četiri aspekta, sa četiri planeta dva aspekta, um, vam daje posebnu energiju. Najbolje će proći danas zemljani znakovi kao što su bikovi, djevice i jarčevi, vodeni znakovi isto. Međutim, vatreni i zračni, vi ćete se samo morati malo više potruditi, koncentrirati da smirite svoju energiju kako biste postigli harmoniju u postizanju onog što vam danas treba. Mjesec je u 9. jutru na 22. stupnju bika, što znači da će cijeli dan ostati u tom znaku, inače bik vlada drugom kućom, to je kuća pokretnih vrijednosti, novca i zarade. Pa ukoliko želite i kasirati nešto možete povećati cijenu svoje usluge i proizvoda i to možete danas i onda će se to u budućnosti pokazati kao dosta interesantno. Evo toliko od mene za danas. Vidimo se sutra na ovom dnevnom kratkom Astro Reportu. Do tad, veliki pozdrav od Castro. Čao.